Ovim što sam vidjela, mislim šta reći Ogorčan. To ne znam, ima li teža riječ od te Ogorčan. Ovo je radila sigurno grupa vandala za koju neko zna i koji ih je poslao i kako je ovo uopće moguće. Dakle, iščupao se cijet, odnosno taj kako je pravljen taj stalak za cijet, sve do jedan iščupan, svi su cijetovi polomljeni. To je organizirana banda ovog grada koja očito hara po gradu.